Jedna od neizbježnih posljedica modernog društva je velika količina buke, kako u svijetu, tako i u Bosni i Hercegovini. Buka u okolišu znači neželjene zvukove uzrokovane ljudskom aktivnošću. Na primjer, to može uključivati buku koju stvara cestovni, željeznički i zračni promet ili industrijske i komunalne aktivnosti. Prema navodima Svjetske zdravstvene organizacije, osim što remeti san, stalna izloženost buci može uzrokovati kardiovaskularne bolesti, štetiti psihofizičkim funkcijama ljudskog organizma i dovesti do promjene u društvenom ponašanju. Ovih dana zagađenje bukom je dio svakodnevnog života mnogih ljudi u Bosni i Hercegovini. Stoga je važno biti svjestan ovog problema te upravljati bukom baš kao i drugim vrstama zagađivača. Rad sa opasnim hemikalijama i sprečavanje njihovog štetnog djelovanja također je važno područje koje treba dalje razvijati u Bosni i Hercegovini. Pogrešno je rizike korištenja hemikalija povezati samo sa industrijskom proizvodnjom i poljoprivredom. Ljudi su svakodnevno izloženi raznim opasnim hemikalijama koje koriste u domaćinstvu, a kojima mogu biti izložene ranjive grupe društva, kao što su djeca i trudnice. Svi proizvodi, a među njima i proizvodi opšte upotrebe koji ne sadrže odgovarajuće oznake opasnosti i upute o zbrinjavanju, predstavljaju opasnost za ljudsko zdravlje i okoliš. Takve prakse produkuju i opasni otpad, često neadekvatno označen i zbrinut. Pravilno upravljanje hemikalijama može značajno smanjiti navedene rizike za ljudsko zdravlje i okoliš. Podizanje svijesti i poboljšanje upravljanja zagađivanjem buku i hemijska sigurnost važni su za zaštitu ljudskog zdravlja i poboljšanje kvaliteta života za sve nas. Stoga, ovo su neke od tema koji su ključni prioriteti u projektu Bosna i Hercegovina ESAP 2030+. Zdrav okoliš bi trebao biti dostupan svima.